Ako pripalite cigaretu na svijeći, onda umre jedan mornar. Jeste čuli za to? Ja to stvarno smatram kao zajebanci. U društvu sam i kao idem pripaliti cigaretu na svijeći i nekom ide kao nemoj ubit ćeš mornare. Ja sam kao boli me kurac, daj mi svijeću. A neki ljudi su stvarno ozbiljni oko toga kao ja u društvu idem pripaliti cigaretu i neka cura kao hej, nemoj radit to. Moj je dečko mornar. I misli si zašto ti je dečko išao za mornara ako zna da postoji šansa da će umrijeti ako neko pripali jebenu cigaretu na svijeći. Ja bih rekao jebe što ne idem. Uvijek velim, i onda ju pitam kao, još mi samo reci da ti je dečko pušač, znaš, mornar samoubojica jebote, na. Uvijek kažem, znaš da je to nemoguće, jer da je moguće Pearl Harbor bi se riješio s 2 šteke Marlbora i svijećom jebote, niko živ ne bi išao. A sad sam baš spomenuo more, trajekt, to jest brodove.